Ponovno će udruga tiskati knjigu Zbornik sa pjesmama novih pjesnika. Nove pjesnike predstaviti će recenzentica profesorica Helena Burić. Helena Burić rođena je u Splitu gdje je završila osnovnu i srednju školu, a zatim je diplomirala na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Splitu. 2006. počinje raditi u Centru za hrvatske studije u svijetu pri Filozofskom fakultetu u Splitu u zvanju lektorice za inojezični hrvatski. Redovito radi na ljetnoj školi hrvatskog jezika i kulture za strane studente. 3 godine je bila predsjednica organizacijskog odbora međunarodnog projekta Croati Mundi, kulturnih susreta europskih studenata kroatistike. U svom stručnom i znanstvenom radu bavi se istraživanjem hrvatskog jezika kao i kulturom, intelektualnim studijima te književnošću. Redovito objavljuje stručne radove u znanstvenim časopisima i publikacijama te sudjeluje na konferencijama i znanstvenim skupovima u Hrvatskoj i šire. Također nastupa na brojnim književnim festivalima i redovito objavljuje poeziju i prozu, pa se njezine pjesme i kratke priče mogu pronaći u brojnim časopisima, zbornicima i knjigama. 2009. objavila je knjigu pjesama Kratka povijest bolesti. Iste godine dobila je nagradu Fran Galović za najbolju kratku priču. Članica je Hrvatskog društva pisaca. Trenutno završava poslijediplomski doktorski studij jezikoslovne kroatistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Radi na sveučilištu Waterloo u Kanadi pri katedri za hrvatski jezik i kulturu gdje predaje hrvatski jezik, kulturu i književnost. Dame i gospodo, recenzentica profesorica Helena Burić. Dobro večer. Jel se dobro zabavljate uz poeziju? Ja znam da vi radi ovdje Thompsona ili Olivera Dragojevića ili nekoga. Poezija nije tako jednostavna za razumjeti, ona je hermetična. Njoj se morate izložiti, morate što češće biti u ovakvim prilikama i pokušati razumjeti to. Ja sam osobno jako sretna što sam ovdje. Čast mi je biti ovdje s vama, jer ovo je proslava ne samo hrvatske riječi, nego hrvatske pjesničke riječi, a to je vrhunac svake riječi, svake rečenice, svakog jezika. Posebna je prigoda uvijek biti negdje izvan domovine i prisustvovati jednom ovakvom događaju. Ja sam pripremila bila govor uvodni. Odlučila sam ga napustiti jednostavno jer sam ganuta cijelim ovim događajima i svima vama zajedno, svim ovim pjesnicima koji su se okupili iz raznih dijelova svijeta i došli ovdje samo da bi pročitali 1 ili 2 pjesme na hrvatskom jeziku. To je za mene nevjerojatno.